Proteklih dana ljubitelji čokolade u Zagrebu došli su na svoje. Naime, u Zagrebu je održan veliki ChocoFest, na kojem se moglo probati sve i svašta vezano uz čokoladu. Više o samom festivalu ispričat će nam Zorica Živković-Farina. Zagreb Choco Fest nastao je na ideju Sanje Bančević-Medenice, koja je direktorica festivala i na njemu je radila posljednje dvije godine. Ono što se moglo znači ovdje vidjeti kod nas su brojni izlagači. Imamo recimo ekskluzivne izlagače iz Rusije i ekskluzivne izlagače Eti iz Turske. Kurkunov, velika tvornica ekskluzivnih čokolada iz Rusije, čak će ostaviti znači sav novac koji su ovdje od prodaje zaradili, ostavit će i taj novac ide u dobrotvorne svrhe jednoj od humanitarnih organizacija u Hrvatskoj, što je divno. Imali smo također razne cooking showove na našem središnjem štandu. Ono što je bila apsolutna atrakcija bilo je rezanje torte od 15 metara koje je napravio Lido. Također smo imali dječji dan i to je bilo jako slatko i lijepo vidjeti hrpu djece ovdje na festivalu koja su gledala znači kako se pripremaju deserti za djecu. Također su učestvovali u radionici Čarobna čokolada, izrađivali su figure od mase i tako dalje i tako dalje. Imali smo također dan koji se bavio čokoladom u zdravlju, utjecajem čokolade na zdravlje i čokoladom u kozmetici, gdje smo imali radionice Laš, radila se masažna pločica od čokolade. Ono što je kraj Choco Festa je najveće do sada javno kuhanje za parove. 20 parova natjecalo se dakle za veliku nagradu 5 dana u Falkenstein resortu sa raznim čokoladnim tretmanima i čokoladnim wellnessima. Završilo je sve jednim urnebesnim razbijanjem skulptura na temu Alisa u zemlji čudesa koje su proteklih 5 dana ovdje siroti na gladnoći radili studenti likovne akademije u Zagrebu na čelu sa gospodinom Drinkovićem. Mislimo da je Choco Fest u ovo praznikavi drugi mjesec koji nam je obično u Zagrebu zasigurno donio veliku radost i zasladio život mnogim sugrađanima, a i šire. Naravno, kao i na svakom sajmu i festivalu, nas su najviše zanimale radionice, a one su bile namijenjene baš svima. A mi smo baš jako smo pazili što se tiče radionica, znači da one budu zanimljive i ono za potpuno nekakve neuke ljude, kao isto tako za stručne osobe, mislim da si mogu potvrditi svoje znanje. Tako da bile su prilagođene za sve koji su ih htjeli polaziti. Ako je cijeniti po masi ljudi koja je bila prisutna dok smo mi snimali ovaj prilog, vjerojatno festival dogodine nije ni upitan. Pa mi ćemo sigurno sačekati da se vide rezultati, ali pošto je ovakva posjeta, mi smo nažalost, evo ja s ovim putem ispričavam, svim posjetiteljima koji su morali stajati ispred vrata, jednostavno zbog prenapučenosti morali smo u nekoliko navrata zatvarati šator. I nismo mogli otvoriti oba dvoja vrata zbog čega su nas prozivali, zbog jednostavno da možemo to strujanje ljudi kontrolirati na neki način. Evo, ja s obzirom na posjećenost se nadam da ćemo se održati i druge godine i to već mogu onako već sad toplo najaviti. Na ovogodišnjem Choco Festu nas su se ipak najviše dojmili voćni likeri tvrtke Kapronca iz Svetoga Ivana Zeline. A zašto? Prosudite sami. Pa naš stand je Al Caprone. Mi prije svega propagiramo ne samo naš proizvod kao takav, nego i stil života. Znači sve dobro raspoloženje, ljubav, druženje, zajedništvo, znači sve pozitivne vibracije. Inače ja se zovem Natalija Županić, magistar sam biotehnologije i nutricionizma i prije 2 godine otvorila sam svoju privatnu kompaniju koja se zove Capronca d.o.o. To je malo, vrlo malo, skromno obiteljsko poduzeće u zajednici sa mojim kolegom Željkom Ovčaričakom iz Zelinskog kraja. Radimo na tome da su svi naši proizvodi nutritivno vrijedni, bez dodataka bilo kakvih konzervansa, bez dodataka bilo kakvih umjetnih sladila, boja, emulgatora. Znači, zasniva se sve na prirodnoj bazi. Morate priznati da je ovakvu dozu optimizma teško naći u današnje vrijeme. Ali ako je suditi po onome što smo još doznali o tvrtki Capronca, čvrsto vjerujemo da će se njihovi proizvodi probiti do istinskih ljubitelja dobrih stvari –
a vjerojatno ih niti raznorazne nagrade neće zaobići. Pa ja mislim da se mi Hrvati možemo zaista dičiti sa darom što nam je Bog dao ovoj zemlji. To je prekrasno voće i onda sam ja to htjela jednostavno nekakav nutritivno vrijedan proizvod ukomponirati u hrvatski brend domaćih alkoholnih pića, domaćih rakija. Tako da vam mi možemo se pohvaliti sa 14 vrsta razno raznih proizvoda. Pošto je meni kreativnost slaba točka, znači obožavam nove recepte, obožavam nove stvari. Ja sam u doba najveće recesije dala otkaz. Radila sam za belgijsku poznatu kuću. Ja sam dala otkaz usprkos se dobrim primanjima i dobrim uvjetima. Upravo zato jer mi je uvijek cilj bio svoja firma, svoja kreativnost, svoj proizvod. Mada skromnije živim, ali sam puno zadovoljnija. I ljudi zapravo kad probaju, osjete da je to stvarno nešto pravo. Autohtono, domaće, prirodno. Da tu nema kemije, da tu nema nekakve prevare. Znači mi ne želimo raditi sa velikim trgovačkim centrima, ne želimo raditi na masivnosti, nego baš želimo, to je sve manufaktura, to se sve ručno radi i tako, mala obiteljska firma, znači želimo držati kontinuitet u kvaliteti.